Bosna je moja velika ljubav i moja povremena bolna mržnja. Bezbroj puta sam pokušavao da pobjegnem od nje i uvijek ostajao. Iako nije važno gdje čovjek fizički živi, Bosna je u meni kao krvotok. Nije to samo neobjašnjiva veza između nas i zavičaja, već i koloplet nasljeđa, historije, cjelokupnog životnog iskustva, mog i tuđeg, dalekog, koje je postalo moje. Viđena izvana i bez ljubavi, Bosna je gruba i teška. Viđena iznutra i s ljubavlju koju zaslužuje. Ona je ljudski bogata, iako u sebi nesaznana potpuno. Rijetko je ko bolnije i dramatičnije određen historijom kao Bošnjak. Šta se sve kroz stoljeća nakupilo u tim ljudima? Osjećanje vlastite neodređenosti, tuđe krivice, teške historije, neizvjesne budućnosti, straha od promjene, želje za dobrotom i humanošću, koja bi se odnosila na sve ljude bez ikakvih ograničenja i čestih razočarenja koja su rađala mržnju. To su vam veoma složeni i zamršeni ljudi i teško je razrješavati po prvom viđenju i po spoljašnjim utiscima.